kom trenutku, pošto je jedan od razloga zapravo zašto si ovde, jeste da govorimo upravo o toj medicini Amazona i da govorimo o onome što se dešava poslednjih nekoliko godina, govorimo o naučnim istraživanjima, vrlo značajnim, čime si ti baviš trenutno, a to je upotreba, pa da kažemo, tih halucinogenih supstanci iz poznatih iz rituala, pre svega govorim tu o dve koje se najčešće upotrebljavaju u ovom trenutku su psilocibin i DMT, N,N-dimetiltriptamin i 5-MeO isto između ostalog, u istraživačke svrhe. Znači, pošto je dugo godina postojala ta stigma i klasifikacija droga koja je potekla, još mislim, od Niksona, od Niksona i onoga što su Amerikanci radili, to se raširilo celim svetom i živimo stvarnost koju živimo danas, odnosno stvarnost koju smo živjeli doskoro i ona se sada menja. Postoje istraživanja koja pokazuju značajne promene u načinu na koji vidimo te supstance i onome što one mogu da nam donesu kao pojedincima i kao društvima. Kako stvari sad stoje ovde i kako stvari stoje sa onime što ti radiš i u kom trenutku zapravo to sve počinje? Ispriča nam malo taj deo. Uvedi nas sada u tu priču. Ja sam ti rekla da uvijek sam morala sebi da objasnim svet iz naučne, iz ove druge perspektive i tako se posle upisujem na transpersonalnu psihologiju u Španiji, gde ulazi malo više u tu priču psihodelika. Znači, to nije... Ja nemam pojma šta je transpersonalna psihologija. Aha, to je takozvana četvrta sila. Čuo si za humanistički pristup. Imaš prvu, drugu, treću. Ne, apsolutno ne znam čemu govoriš. Čekaj, kako ti objasnim. Čuo si za Junga i Freuda. Dobro, da. Oni su ta treća sila, jel? Znači, onako sveobuhvatnija, celovitija, jel? Međutim, transpersonalno sama reč kaže, izlazi iz tog okvira, izlazi, transcendira samo biće. To je prvi put da se u psihologiji posmatra izmenjeno stanje svesti, odnosno prošireno stanje svesti, koje su dobrobiti toga, koji su znači snova, mislim to već imamo i kod Freuda i kod Junga, jel? Imam i kod neki drugi, i Alfred se time bavi i tako dalje. Ali ovde se ulazi u neki viši nivo kroz izazivanje promene stanja svesti. Pa je tu jako značajna figura, takozvani Stanislav Grof. To je češki psihijatar koji je osnovao i katedru za transpersonalnu psihologiju u Kaliforniji, u San Francisku, u okviru Instituta za integralne studije Kalifornije. Tako da on uvodi takozvani, ne znam da li si se čuo za to, holotropsko disanje. Da, to znam šta je. Znači, to dolazi od njega, ali on je krenuo to iz razloga što on prvo proučava LSD. Naravno, kad je došlo do zabrane proučavanja svih tih istraživačkih radova, on je gledao kako može da se dođe do promene, izmene stanja svesti, a da to nisu psihotropne supstance. Pa je kroz disanje, znači to ubrzano ritmičko disanje, uvideo i pravi istraživanje i video da dolazi do većeg, jačeg lučenja endokanabinoida koje mi prirodno imamo u našem organizmu, znači dolazi do jačeg stimulansa svega toga, pojačavanje lučenja serotonina i tako dalje, i tako dalje, i kako dolazi zapravo do maltene istih efekata, znači nisu isti efekti, ali su isti rezultati kao kada se, kao što je on to vidio u svojim istraživanjima sa LSD-em. Da, uvek mi je bilo fascinantno to holotropsko disanje, ali nikada nisam imao dovoljno strpljenja i vremena da se bavim time, ali bih voleo zapravo da tehnikama disanja dosignem to stanje, jer baš me zanima koliko ima veze zapravo sa ovim drugim, ali da, izvini, to je samo bio moj komentar, jer još uvijek nisam upoznao nikoga ko je majstor tih stvari da kao, eto, ako ima neko, nek se javi. Nek se javi, da. Ko se bavi procesom. Dobro, znaš da ima dosta zajednica koje kroz ples, određeni ples ulaze u trans stanje, jel? Pa da, to znam. Znači i ovde imamo tu priču isto, znači kroz tako jedno disanje, ritmičko, ubrzano i kad je potrebno preubrzano, znači dovodi se do hiperventilacije, dolazi onda naravno centralni sistem se više aktivira, zapravo taj simpatikus, i dolazi do takve neke promene u slučenju određenih hemikalija u našem organizmu. Međutim, sada kada su psihodelici opet, da kažemo, dostupni u istraživačke kliničke svrhe i sam Stanislav Grof, koji doduše sad ima 90 i nešto godina, počinje opet da se vraća tome. On prosto je ušao u ovu priču iz razloga što je video benefite proširenog stanja svesti u psihoterapiji. Ja upisujem transpersonalnu psihologiju koja nije priznata u Srbiji, znači ne postoji ovde. Upisujem u Španiji upravo iz tog razloga, jer ni tada kad sam ja upisala još nije postala zvanična edukacija iz psihoterapije sa psihodelicima. Sada postoji. I rado bi upisala. A u međuvremenu, pre toga zapravo, završavam na kliničkoj psihologiji ovde, jer sam htela da vidim naš svet i na taj neki način, i ja sam veliku pauzu napravila, mislim, moje obrazovanje iz osnovne psihologije je zapravo, moram da priznam, smešno. I da bi mogla da spojim ta dva sveta, to je ta cela priča, jel? Tako je krenulo sve. Međutim, negdje tamo 2000, ja ne znam kako to godina bila, 15. 16. ne znam, ja sam držala neko predavanje u Zagrebu upravo o psihodelicima, na kojem je bila jedna doktorka iz Beograda i ona mi se približava posle toga i kaže, ima jedan čovek koji se bavi, ima neko iskustvo tako kao vi, mislim da bi bilo dobro se upoznat. Dobro, ajde. Jel govoriš o Časlavu? Tako je. I srećemo se u kafeteriji, ta ona Dorša, to je ona prva kafeterija što je bila otvorena. I on kao, ja toliko sam slušao vama i eto, konačno kao da nađem neko koji ima pravo iskustvo, do sad sam ja jedini koji sam, da kažem, istraživač na terenu, nisam imao s kim da delim svoje iskustvo i tako dalje. Zakažemo samo ljudima koji možda ne znaju, u pitanju Časlav Hadži Nikolić. Neuropsihijatar i antropolog. Da, mogu da ga proguglaju pa će im biti jasno. Ali šta je bilo zanimljivo, mi poklanja jednu knjigu i kao, evo, našao sam ovu knjigu o običajima Amazonije, a ono knjiga koju je napisao nemoj deda nego deda stric, brat moj deda, i ja kao gledam i ja kao čekala, on to namerno me, uopšte mu nije palo na pamet, znaš, da čovjek ima neke veze sa mnom, eto kao, ne postoje slučajnosti. To sam teo kažem, ne postoje slučajnosti. Da, ne postoje slučajnosti. I tu nas dvoje počinjemo da pričamo na tu temu i kako bi bilo divno da krenuta neke istraživanje i kako bi bilo divno i ovo, ali toga nema, jel? I malo pa malo tu 2016. to već kreće priča u svetu, ali sve to onako stidljivo dosta, da bi evo sad poslednjih par godina to stvarno počelo da bude jako bitno i naročito recimo na nekim od najbitnijih svetskih univerziteta, kao što su Oxford, Harvard i ostali, jel? John Hopkins, gde se rade fantastične istraživanja. Nažalost, u Srbiji nisu dozvoljene kliničke istraživanja, tako da tu ne možemo da radimo ništa, ali neću davati sada imena, pošto nemam saglasnost svih autora, ali radimo na jednoj, to će biti prva akademska knjiga u Srbiji koja govori o naučnim istraživanjima, doprinosima koji nauka dala u lečenju sa psihodelicima. Ali tu se zapravo oslanjate na istraživanja koje su rađene negde drugde? Tako, zato što mi ne možemo da radimo istraživanja, ali recimo Časlav i ja imamo lična iskustva, tako da ćemo mi ubaciti tu i naša lična iskustva i naše observacije. Kažem, nažalost, mi nemamo tu mogućnost da tako nešto uradimo, ali eto, pomaka u Srbiji ima. U oktobru, nije ove godine, nego 22. znači od pre koliko? Pa skoro godinu dana bio je jedan kongres, odnosno simpozijum psihijatrije koju je organizovao Klinički centar Srbije i to je prvi simpozijum za koje ja znam gde onako pionirski, da kažemo, je govorio o psihodelicima. To je sad zanimljivo, zato što s jedne strane stigma je strahovito snažna. Dakle, duboko ukorenjena kulturološki, generacijski, potpuno. Mislim da će i ovaj naš razgovor biti za veliki broj ljudi jedna barijera koja apsolutno ne može da se prevaziđe. A druga stvar je što nam je zakon takav, da je toliko rigidan i apsolutno ne u koraku sa vremenom, zato što recimo mi nemamo ni kategorizaciju psihoaktivnih substanci. U očima zakona nama su sve psihoaktivne, sem alkohola, vrlo zanimljivo, i cigareta i šta ti ja znam. Mislim, alkohol koji je toliko zastrašujući zapravo. Zastrašujući potpuno, da. Su apsolutno ravnopravno posmatraju. Znači, da li govorimo od marihuane do heroina, ne pravi nikakvu razliku među njima, što je, naravno, i onda za zloupotrebu... Totalni apsurd, da. Potpuni apsurd, što onda i da postoji nekakva dobra volja sa strane nauke, zakon je toliko rigidan da to apsolutno nije moguće. Dobro, ja ovdje moram stvarno da dodam priznanje i divljenje organizatoru ovog simpozijuma, koji je, dakle, naučni simpozijum na kom su... Kako zove simpozijum? Simpozijum psihijatrije, ja ne znam, to je 47. naučni simpozijum psihijatrije Srbije, regionalni, u Narodnom pozorištu. I svi koji su došli da slušaju i da učestvuju su bili psihijatri, neurolozi, naučnici i prema mom saznanju neki 50%, ako je to tačno, jer ja sam jedina koja sam govorila o psihodelicima, mislim, nije bilo drugih govornika što se tiče te teme. Neki 50% je bilo ono kao šta priča ova žena, mislim, kakvim drogama priča, šta je ovo, mislim, ovo je naučni simpozijum, znaš, ali jedna grupa ljudi zaista mi se obratila koji su mi pitali, tako sam je zapravo i došla do nekih osoba koje žele da učestvuju u ovom projektu. I žao mi je što nisu barim informisani o tome šta se dešava u svetu i koliko psihodelici mogu biti od pomoći, pre svega u lečenju depresije, ali i mnogi drugi bolesti. Ali s druge strane, znaš, imao sam, radeći kroz posao, kontakata relativno čestih, s nekim od tih ljudi sam zapravo postao dosta blizak vremenom, koji rade što u Nacionalnom centru za kontrolu trovanja, ljudima će to mnogo poznati biti kad kažu VMA. Dakle, tamo, znači sve što je akutno, ono, dolazi kod njih, overdoze i sve što je zakonski i tako dalje, oni rade tu sva testiranja. S druge strane su hronična stanja, jel te, Centra za bolesti zavisnosti u Teodora Drajzera i tako dalje. Bolnica za bolesti zavisnosti to jeste i onda poznajem dosta ljudi u tim sistemima, doktora naravno, i u kontaktu sa njima, u komunikaciji sa njima radeći neke druge stvari. Zapravo sam saznao da postoji strahovita ljubopitljivost, postoji strahovita znatiželja, postoji ogromna želja da empirijski dobiju nekakve podatke, da imaju određene iskustva, da saznaju brojne stvari, ali njih zakon strahovito ograničava. I onda u razgovorima sa njima ti vidiš koliko su oni u razgovorima gladni da saznaju informacije, ali oni nemaju kako da dođu do zvaničnih informacija, nemaju kako da urade bilo kakvo istraživanje, ne mogu ni sa čim da barataju, ni na koji način, i onda mogu samo da se oslanjaju na ono što čuju ili pročitaju negde sa strane. Nažalost. Nažalost, da. Ali da postoji interesovanje, veliko postoji. Mislim, barem među onim ljudima koji sam ja sretao. Ne, to je sjajni podatak koji si mi rekao. Da kažem ti, posle ovog simpozijuma, znači ljudi koji su mi se obratili, to su sve nekoliko neurologa, ok, psihijatri, psihoterapeuti, kardiolozi takođe, što mi je bilo baš onako zanimljivo, jer njih isto interesuje i uticaj psihodelika na kardiovaskularna oboljenja, mada osobe koje boluju, bar nauka za sada tako kaže, od kardiovaskularnih oboljenja, nisu kandidati za terapije sa psihodelicima. Da. Ali s kojim istraživanjima si imala kontakta? Odnosno, koje istraživanja ste vi pratili i kakve ste rezultate saznali, odnosno kako ste rezultate dobili prateći te istraživanja i šta je to što ste zaključili iz dosadašnjeg rada? Pa ovako, znaš kako, mi smo to podelili zapravo na više segmenta tu knjigu. Moja tema je, pretpostavit ćeš, ayahuasca, gde ja govorim o svojim ličnim iskustvima i istraživanjima s kojim ja imam kontakt, ali kontakt u smislu ne da sam ja učestvovala, jer nažalost nisam učestvovala, ali imam plan da učestvujem. Mislim da si spomenula da sam nedavno postala i član jednog evropskog udruženja koje se bavi naučnim istraživanjima. U Berlinu? U Berlinu, tako je. Kako se zove? MAPS je cela ta organizacija. MAPS, da, znam, pa mislim, znam za MAPS. Mislim, oni su i u Americi, to su ove legende. Tako je, da. Ovo, pošto ovde sad sedište u Berlinu, znači ovde pričamo o Evropskom udruženju, koje čine... Sada pokušam da setim imena... Timothy Leary, je li tako? Timothy Leary, jeste. Dobro, pamćenje me služi. Da. I sajim ti što sam član i imam mogućnost da pristupim svim najnovim istraživanjima i nadam se da će mi to dati mogućnosti da ja možda jednog dana učestvujem u pravim empirijskim istraživanjima, naučnim istraživanjima, kliničkim. na ovaj ili na onaj način, jer, znaš, onako, samo prepisivanje tuđih iskustava nije to. Kao što ni meni, znaš, cijela ta priča, ja ne vidim da bi mogla da pričam o ayahuaski ili o psilocibinu, da nisam imala lično iskustvo. Jer čini mi se da to je jedini način da možeš nešto da spoznaš. Ok, literatura, teorija znači, naravno, tuđe iskustvo je naravno da znače, ali tvoje iskustvo je ono koje te vodi.